U srijedu, vodite računa, u srijedu. 17. travnja je inače svjetski dan cirkusa. To je isto bitno pri odabiru da znamo što se htjelo učiniti. E sad, da bi ta cirkuska atmosfera bila još malo jača, dok smo se vozili prema Osijeku nakon jutrošnjega osječkoga sajma, nakon 400 milijuna eura za brojne projekte u vodnom gospodarstvu i vodoopskrbi i odvodnji, nakon niza projekata u Đakovu, niza projekata i u gospodarstvu i u kulturi u Našicama, čuli smo da je evo Milanović odlučio ići na izbore sa SDP-om kao neovisni, ali ipak sačuvati funkciju pa što bude. Jeste vidjeli to? E, to je taj cirkus koji se nastavlja.